Poštovani gledatelji, srdačan vam pozdrav u emisiji Ključ zdravlja, kojom naglašavamo važnost prevencije i očuvanja zdravlja. U ovotjednoj emisiji Ključ zdravlja donosimo. Kada je i zbog kojih simptoma opravdano zvati hitnu medicinsku pomoć? Automatski vanjski defibrilatori, pomoć u spašavanju života na javnim mjestima. O poremećajima u uzimanju hrane još uvijek se ne govori dovoljno, a broj oboljelih raste. Posao timova hitne pomoći zahtjeva veliki napor, podrazumijeva veliku količinu stresa i pripremljenost na najteže slučajeve. No nerijetko se događa da pacijenti u panici zovu ili posjećuju hitnu pomoć u slučajevima kada je dovoljno obratiti se vlastitom liječniku. Kada i zbog kojih simptoma pozvati hitnu, te kojih se savjeta valja pridržavati, pogledajte u sljedećim minutama. Gospodine Gajnik, hitna pomoć u Zaprešiću, koliko zapravo imate poziva građana upravo u ovim hitnim slučajevima? Po podacima za 2016. godinu, mi smo na području Zaprešića i okolnih općina, s obzirom da ispostava Zaprešić pokriva osim grada i okolne općine gravitirajuće, imali preko 7200 hitnih intervencija, što je negdje u prosjeku oko 20 intervencija dnevno. S obzirom da se mi bavimo djelatnošću sanitetskog prijevoza, imali smo lani preko 17000 prijevoza, odnosno to vam je pak u prosjeku oko 44 dnevno, i prešli smo nešto manje od 900000 km u 2016. godine. S obzirom na teritoriji, na konfiguraciju, na broj stanovnika, pa u nekom dijelu i na starost pacijenata, posla je sve više i više. Mi ostajemo sa istim brojem, na neki način, ugovorenih timova koji imamo u hitnoj medicini, ugovorenih 5, što znači da je uvijek samo jedan doktor u smjeni. To nije 5 doktora, nego oni su u ciklusu koje se izmjenjuju. S obzirom da mi radimo 365 dana u godini, 24 sata dnevno, subote, nedelje, svetke, petke. To je nedovoljno za ovo područje. Znamo također da ljudi često zovu hitnu pomoć i onda kada je to zaista nepotrebno. Kada treba zapravo pozvati hitnu pomoć? U kojim slučajevima? To je vrlo teško dati decidirani i, ajmo reći, ispravan odgovor. Naime, nekome može biti ubod pčele smrtonosan, nekome je to tako, malo ga zasvrbe. Dakle, trebalo bi ili uvijek, dakle, kada dolazi do gušenja, kada dolazi do nekakve srčane jače aritmije ili nekakvih drugih sličnih razloga, naravno uvijek od pada, udara u glavu, bi trebalo ili doći na hitnu medicinsku pomoć ili je pozvati. Dakle, to su nekad kad se mora. A ovo drugo sad dosta individualno. Naravno, postoji jedan dio koji se zove subjektivno. Dakle, karikiram da mama kad dijete ima 40 temperaturu, sva u panici zove hitnu, ne pokušava mu sniziti temperaturu ili oblazima, kupanjem ili nekakvim drugim lijekovima za snižavanje temperature, nego ona ne zna, ona u strahu. Dakle, tada, to se ne bi trebalo zvati, ali ne smatramo to nekakvom velikom greškom, jer na kraju mi koji smo malo stariji od vas smo imali djecu ili imamo djecu, pa znamo kako je to kad je malo dijete u pitanju. A koliko zapravo ljudi nazovu u slučajevima kada je to potpuno nepotrebno? Znamo da ne možete to procijeniti točno, ali okvirno. Pa od recimo ovih 7200 intervencija, pola ih je bilo hitnih. Naime, prema standardu Hrvatskog zavoda za hitnu medicinu, pozivi hitnoće se grupiraju u A, B i C kategorije, ili crveno, žuto, zeleno. Dakle, crveno je to kad tim izlazi odmah, naravno pod uvjetom da već nije na drugoj intervenciji. Jer mi kad je tim na intervenciji, mi sada kao zavod dajemo dodatni broj timova u Zaprešiću, tako da je svaki drugi dan su dva doktora u smjeni po danu i svaku noć su dva doktora. Iako bi mi prema HZZO-u imali samo po jedan tim u smjeni, iako je taj tim na terenu, nemamo još jednog tima da pošaljemo, nego se tada ili dolazi ekipa iz Samobora ili prva slobodna ekipa, dakle nema ono, sad nema doktora pa ništa. Od tih, dakle, 7200, pola ih je zaista bilo hitnih. Ova druga polovica opet se ide, ajmo reći, po pola. Pola je žutih, pola je zelenih. Žuti su kad treba ekipa izaći, a zeleni su u principu posao ili kad ljudi nisu otišli svom doktoru obiteljske medicine, ili mu nije bio dostupan, ili iz nekih drugih razloga, na primjer bol u leđima koje traje 3 dana. To definitivno nije hitan slučaj. Ali onda dobijemo poziv, mi moramo izaći, vide šta je. U jednom dijelu ljudi već znaju šta trebaju reći kad zovu hitnu, da hitno odmah izađe.
A koliko vam vremenski treba da dođete do bolesnika? Čute, sad to vam je naravno upitno da li se to radi u Zaprešiću, da li je ekipa tu, dakle može biti od minute do najduže 5 minuta, ako se radi o gradskom terenu, a sada da li to ide prema Vukovom selu Harmici, gdje malo dalje, ali mi pokušavamo u 20 minuta sve to zbrinuti bez obzira na sami poziv, da li se radi o infarktu, moždanom udaru, ako je ekipa u bazi, sigurno nema, mi ćemo krenuti za 15 minuta. Kreće se odmah. Naime, mi imamo prijavno dojavnu jedinicu koja je smještena u Gorici gdje je sjedište uprave. Kad se zaprimi poziv na 194 ili 112 pa se preusmjeri k nama, dok jedan dispečer razgovara sa pozivateljem gdje ga pita gdje je, šta, kako, dakle to su možda malo bedasta pitanja ljudima, ali koje sigurno olakšavaju život i našoj ekipi i mogu spasiti život. Dakle, dok ovaj razgovara sa pacijentom, drugi već zove hitnu i kaže ta lokacija, to i to, i ekipa kreće. Jer u tih nekoliko minuta dok naša ekipa ne dođe, u samom tom razgovoru sa dispečerom, a to su uglavnom ljudi koji već duže godine rade u hitnoj, koji su obučeni za to, mogu pomoći čovjeku. Od toga, okrenite ga na bok ako je dođe do gušenja, zvadite mu jezik, dajte mu masažu srca. To malo ovako izgleda sada i lako reći, ali to može spasiti život čovjeku. Evo, gospodine Gajnik, ja vam se zaista zahvaljujem na odvojenim minutama i nadam se da će svi koji gledaju ovu emisiju i poslušati vaše savjete. Hvala vama na mogućnosti da kažem nešto o svom zavodu, kome sam na čelu. Krajem prošlog stoljeća pojavili su se automatski vanjski defibrilatori, a istraživanja su pokazala značajno povećan postotak preživljavanja osoba koje su doživjele srčani udar, a na njima je primijenjena brza defibrilacija. Kako ih koristiti pokazali su nam u povodu Međunarodnog dana sestrinstva. Dokazano je da kardiopulmonalna reanimacija i rana defibrilacija mogu vratiti normalan srčani ritam kod osoba sa srčanim zastojem. To su uređaji koji vrše analizu srčanog ritma, daju glasovne upute spašavatelju i to na hrvatskom jeziku i omogućuju defibrilaciju. Ta oprema je dostupna u gradovima, znači na javnim mjestima gdje se okuplja više broj ljudi, znači autobusni kolodvor, željeznički kolodvor, aerodromi, trgovački centri. U biti cilj nam je da što više mjesta gdje se okuplja veći broj ljudi da se postave automatski vanjski defibrilatori kako bi svaki laik mogao uskočiti u pomoć, jer znademo kad se netko sruši da svaka sekunda, svaka minuta je jako bitna i ako krenemo na vrijeme sa oživljavanjem, veće šanse su za preživljavanje do dolaska tima hitne medicinske pomoći. U Zagrebu se nalazi 66 automatskih vanjskih defibrilatora na različitim lokacijama, a postupak korištenja vrlo je jednostavan i oni su potpuno sigurni, jer uređaj će dozvoliti defibrilaciju samo u slučaju kada je 100% sigurno da je unesrećeni u takvom stanju da mu samo defibrilacija može spasiti život. Kad se nađete u situaciji da se netko sruši pred vama, kad nazovete broj 194, tada će vam medicinski dispečer reći gdje se nalazi taj automatski vanjski defibrilator i uz upute uz njega ćete moći ga primijeniti da bi spasili nečiji život. On je lak za rukovanje, ne može se dogoditi ni onome koji pomaže, ni unesrećenom, jer on sve odrađuje automatski. Znači, navodi vas glasovnim porukama tako da ne možete u ničemu pogriješiti. Mi provodimo razne edukacije po svim gradovima kako bi što više educirali građanstvom sa upotrebom automatskog vanjskog defibrilatora. I da se probudi svijest građana, da ne okrenemo leđa, nego pomognemo, uskočimo u pomoć i neprocjenjivo spasimo nečiji život. Svakome se može dogoditi da se zatekne kraj osobe kojoj treba pomoći korištenjem automatskog defibrilatora, na ulici, radnom mjestu, u sportu ili obitelji. Ako ste prisutni kada se netko pored vas sruši, izgubi svijest ili prestane disati, i vi možete pomoći. Djecu koju je teško primiriti ljudi često nazivaju neposlušnom. Jedan od mogućih razloga takvog ponašanja je bolest pod nazivom poremećaj pažnje s hiperaktivnošću,
poznati kao ADHD. To je jedan od najčešćih neurorazvojnih poremećaja dječje i adolescentne dobi, a uključuje povećanu motoričku aktivnost djeteta, praćenu smanjenom pozornošću te naglim i nepredvidivim reakcijama. U Velikoj galeriji u Zaboku je povodom Dana obitelji u organizaciji Krapinsko-Zagorske županije održan okrugli stol o poremećaju pažnje s hiperaktivnošću, odnosno ADHD-u. ADHD je poremećaj koji je široko, možemo reći, zastupljen. U postotku negdje oko 7, ali čak i do 10% govore neki podaci. Problem sa ADHD-om, što je u stvari skraćenica naziva prema američkoj asocijaciji psihijatrijskoj DSM-5, deficit pažnje hiperaktivni poremećaj, je poremećaj koji se vrlo teško prepoznaje u velikom broju situacija, liči na ponašanja ljudi koji taj poremećaj nemaju i vrlo često se krivo razumije, krivo izinterpretira. Dakle, u tome je najveći problem, zato što ljudi koji imaju ADHD imaju stvarno ozbiljni biološki poremećaj koji zahtijeva podršku za vrijeme cijelog života neke osobe, posebno za vrijeme predškolskog razdoblja, školskog razdoblja i osnovne škole i srednje škole, ali i studiranja, kako bi osoba mogla postići rezultat u skladu sa svojim potencijalom i onda u odrasloj dobi raditi posao za koji je kompetentna, sposobna, nadarena, gdje će se onda taj problem manje vidjeti, a više će se pokazati potencijali neke osobe, uspješnost na poslu. E sad, ako ne prepoznajemo da neko dijete ima ADHD, onda izostaje potrebna podrška, što onda rezultira slabim školskim uspjehom, školovanjem djece u zanimanjima i programima koja njima nisu optimalna, nego su neodgovarajuća, prelagana, ne daju im odgovarajuće kompetencije, zbog toga djeca nemaju interes i napuštaju škole, nisu uspješni i onda imamo problemi u odrasloj dobi u odnosu na zapošljavanje, u odnosu na partnerske odnose, snalaženje u društvu. Dakle, ključ je prepoznati poremećaj, razumjeti da je stvarni poremećaj, da nije nekakva izmišljena, moderna klasifikacija djece, pa kao eto svi imaju ADHD, nego da se stvarno radi o poremećaju koji zahtijeva cjeloživotnu potporu i razumijevanje. Svoje iskustva odgoju djece s ADHD-om iznesla je predsjednica udruge ADHD Ja, koja ima troje djece s tim poremećajem i može dati najbolje upute kako se s njime nositi. Dovoljno je da ih se da im posla. Ja kad kažem da se posla, to znači da djeca moraju imati radne obaveze. Znači, određeno dobi. Znači, on treba znati složiti svoj krevet, pospremiti svoju sobu, pospremiti posteljinu, suđe, iznijeti smeće. Zadaću malim intervalima im davati, da im nije dosadno. Njima je brzo sve dosadno. Njima treba dati fizičkog napora. Da li će oni to rješavati kroz sport? Moja preporuka je bolje individualni sport nego grupni. Oni se teško snalaze u grupi. Prihvatit će jedan dio grupe, jedan tim već ko je, jedan dio ne. Bolje individualno. Sa opterećenjem fizičkim tim, oni će ispucati energiju i oni, ako je kvalitetno potrošio današnju energiju, on će otići spavati i kvalitetno će spavati. Znači, treba mu dati da radi. Ne djecu, mobitele, računala, igrice, to ne. Znači, on mora trčati, on mora voziti bicikl, on mora se igrati. Isto što ja znam dati preporuku, to iskustvo mi govori, kućni ljubimac. Pas je obaveza, pas je prijatelj, pas je netko s kime se treba raditi. I dijete ako ima za ADHD-om kućnog ljubimca psa, ako živi u stanu, on njega mora barem 3 puta dnevno izvesti van. Pas će tražiti dužu šetnju, tu će ispucati energiju, malo će potrčati s njime. On mora dati psu barem 2 puta dnevno jest. I to je stvaranje obaveze, radne navike. Znači, djetetu treba dati da radi. I to je to. Ove upute kako se nositi s tim poremećajem su zapravo sjajne upute kako odgajati svako dijete da se razvija u dobrog člana zajednice. Jedina razlika je u tome da djeca s ADHD-om moraju te upute provoditi intenzivno da bi se mogla uklopiti u društvo. Poremećaji u uzimanju hrane opasni su poremećaji u ponašanju i rezultat su međusobnog djelovanja niza faktora, kao što su poremećaji ličnosti ili emocionalni poremećaji.
Važnost problema prepoznali su i studenti Prehrambeno-biotehnološkog fakulteta, organiziravši tjedan poremećaja hranjenja. Tri su osnovna tipa poremećaja hranjenja: anoreksija, bulimija i kompulzivno prejedanje. Uz njih postoje i nespecifični oblici poremećaja hranjenja koji se ne mogu svrstati u neki od tri osnovna tipa, no i dalje predstavljaju ozbiljan problem. Pristup poremećajima hranjenja bi trebao biti multidisciplinaran. Iz tog razloga imamo različite specijaliste koji nam dolaze kroz ovaj tjedan. Također smo imali jednu djevojku koja je oboljela poremećaj hranjenja da nam priča o svom iskustvu kako bismo obogatili studentima znanje iz tog područja i zapravo želimo naučiti na koji način komunicirati da hrana nije stres, jer mi kad kao nutricionisti dajemo nekakve savjete, ljudi to često preozbiljno shvaćaju i to primjenjuju predoslovno. Zapravo želimo naglasiti da nema zabranjene hrane. To nisu novi poremećaji, a oboljelih je u Hrvatskoj oko 400 tisuća žena, ali i muškaraca. A mnogi od njih svoju bolest skrivaju i ne liječe. Najviše ima osoba koje boluju od poremećaja prejedanja, znači kompulzivno prejedanje. Imamo anoreksiju također i bulimiju. I možda jedan onako značajan i zastrašujući podatak jest da je u biti od svih mentalnih oboljenja poremećaj hranjenja imaju najvišu stopu smrtnosti. Nutricionizam je važan svim ljudima, a stručnjaci često ističu da ne treba hranu dijeliti na dobru i lošu ili zdravu i nezdravu. Plan prehrane je osobama s poremećajem prehrane još važniji. Taj faktor dijete, nešto što nam je veliki rizik, znači za razvoj poremećaja hranjenja. Istraživanja pokazuju dakle da osobe mlade, osobe koje su bile krenule na neki dijetni režim, znači rizik da će razviti poremećaj hranjenja je čak 18 puta veći. To je zaista zabrinjavajući podatak. Isto tako još jedan zanimljiv podatak je da recimo djevojke kada su izložene gledaju neki video spot sa mladim zgodnim plesačicama, u biti jedna od prvih misli koja se javlja nakon gledanja takvog spota jest da bi trebale ići na neku vrstu dijete. Većina oboljelih od poremećaja hranjenja nije ekstremno mršava, kako to mediji često prikazuju. Karakterističan sklop misli i ponašanja vezan uz anoreksiju razvije se mnogo prije nego dođe do pretjerane mršavosti, a mnogi oboljeli uspiju se izliječiti prije nego što dođe do tako teškog tjelesnog stanja. Kakav je utjecaj medija na ljude kojima je već dijagnosticiran, prepoznat poremećaj? Pa utjecaj medija na njih je zapravo isti kao i na sve ostale ljude, ali još pojačan zapravo, a to je mediji šalju poruku o tome kako bi čovjek, odnosno žena u ovom slučaju, jer češće oboljevaju žene, trebali izgledati, kako je idealno slika, kako bi idealno trebali, što je velikoj većini ljudskih bića neostvarivo, jer su to photoshopirane slike koje su obrađene, najljepše moguće slike koje se prezentiraju, koje ljudi gledaju. I onda posebno osoba koja je osjetljiva, koja već ima nisko samopouzdanje i koja već ima poremećaj hranjenja, gledajući te slike samo jača svoju ideju, moram tako izgledati, moram tako izgledati. Pritom često ta osoba je već daleko mršavija od slike koju gleda, ali ne percipira to na taj način. Najveći problem je bolest prepoznati. Osobe koje imaju bulimiju najčešće su neupadljive po tjelesnoj težini ili im je ona blago povišena, a osobe koje imaju kompulzivno prejedanje mogu, ali i ne moraju imati prekomjernu težinu. Nije uvijek lako prepoznati da osoba boluje od poremećaja hranjenja. Naravno, kod anoreksije možemo primijetiti da je osoba izgubila na kilaži. Kod bulimije možemo govoriti o tome da se osobe recimo povlače nakon obroka ili izbjegavaju obroke ili da nestaju velike količine hrane ili se povlače u kupaonu i koriste neke metode, znači povraćanje ili čak vježbanje. Znači ako vidimo da osoba intenzivno vježba i ne može bez vježbanja, to isto može biti jedan od znakova da osoba boluje od poremećaja hranjenja. Simptomi poremećaja hranjenja se razvijaju postupno i osoba sve više i više ulazi u začarani krug. Psihoterapija je uz potporu obitelji i prijatelja glavni oblik pomoći oboljelima od poremećaja hranjenja. Velika odgovornost je i na medijima, koji bi trebali prenositi pozitivne poruke o ljudskom tijelu. Udruga distrofičara Krapina obilježila je svoju 10. obljetnicu djelovanja. Ta udruga na području cijele Krapinsko-zagorske županije brine o bolesnicima koji imaju mišićnu distrofiju. Njezini radnici i volonteri, osim fizičke pomoći, pružaju bolesnicima i psihološku potporu. Ljudi koji boluju od mišićne distrofije su okupljeni u udrugu distrofičara Krapina koja je proslavila svoju 10. obljetnicu.
Naša udruga prije svega okuplja osobe koje boluju od mišićne distrofije i srodnih neuromuskularnih bolesti s područja cijelog Krapinske zagorske županije i cilj nam je znači provoditi socijalne usluge i aktivnosti koje baš direktno doprinose našim članovima. Tako provodimo razno razne projekte od osobnog asistenta, prilagođene kombi, rehabilitaciju i sve ostalo što bi nas nekako uključivalo u društvo. Možete li nam zapravo reći na koji način samo to uključivanje u društvo se može možda i poboljšati? Pa ovako, ja sam recimo stajalište da mi moramo biti aktivni i da moramo sudjelovati u puno recimo društvenih aktivnosti da bi nas se vidjelo i da bi naša zajednica prepoznala da smo mi dio toga i da nam trebaju jednostavno, u stvari da svi skupa trebamo nekako doprinositi tom izjednačavanju mogućnosti. Naravno, kada se počinju više rušiti te neke barijere, onda će biti bolje. Kad čovjek gleda na tu samu bolest, kako je živjeti s njom? Pa gledajte, ja bih rekla da ovisi čak i gdje živite, jer nije isto živjeti u nekom većem gradu gdje ima puno više mogućnosti, a nije opet isto živjeti kod nas u nekim ruralnim sredinama. Bolest zahtijeva svakodnevnu određenu pomoć druge neke osobe, i upravo zbog toga smo i mi osnovali udrugu da pružamo te neke usluge koje bi pomagale našim članovima. Teško je, to je svakodnevna borba, ali eto, mi se ne damo, borimo se jer ko će se drugi boriti za nas. Da, u biti to je krasno vidjeti, stvarno ste ono aktivni i pojavljujete se na mnogim manifestacijama. Možda nam možete pobrojiti koje su to? Joj, zaista se pojavljamo na brojnim manifestacijama od Zagorskog gospodarskog zbora do Medenog sejma, do sajma udruga naše županije. Znači sve ono gdje god vidimo mogućnost da bi se mogli uključiti, mi se uključimo upravo zbog toga da vide da smo tu i da smo prisutni. Ima jako puno toga zaista. Možda malo da približite našim gledateljima kako je ta bolest sama, što se zapravo su njezini manifesti, kako započinje? Pa to je recimo bolest koja započinje već u dosta ranom djetinjstvu, progresivna je bolest mišića, znači recimo da slabe mišići, odumiru mišići, a samim time je onda njezina funkcija koja je potrebna za kontrolu pokreta tijela. Primjerice, osoba ne završava možda odmah u kolicima, već to dolazi postepeno. Evo, moj osobni primjer, ja sam sa 15 godina počela koristiti kolica, do tad sam otežano hodala dok nije to došlo do tog krajnjeg da više ne mogu. I danas ovoga zapravo, što možete? Možete li raditi nešto? Mi možemo sve. Mi možemo sve što želimo, ali uz potporu, i to je ono bit da mi želimo osvijestiti javnost. Mi možemo sve, ali nam treba podrška i treba nam potpora. Tako da ja smatram da za nas ništa nije nemoguće osim dica na noge. To je sve što ne možemo. Sjajno. Stvarno čovjek mora vam se diviti na hrabrosti. A kako drugačije? Kako živite ovaj život drugačije nego tako? Gledati pozitivno i ne stvarati prepreke. Ja uvijek volim govoriti, imam dosta edukacije po školama i uvijek volim govoriti djeci da ne žale za onim što nemaju, nek da uživaju onom što imaju. I to je bit svega. Udruga distrofičara Krapina je izuzetno značajna za Krapinsko-zagorsku županiju jer okuplja 40 članova koji su oboljeli od te opake bolesti. Udruga zapošljava nešto manje od 30 osoba, te ima 15 volontera koji su na raspolaganju korisnicama da im pomognu u svakodnevnom životu. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u emisiji Ključ zdravlja. Gledajte nas i iduću subotu u isto vrijeme. Prijedloge i komentare možete nam poslati elektroničkom poštom ili putem Facebooka. Srdačan vam pozdrav i ostanite uz program Mreže TV.